Glava 19. Kad Gospod Bog tvoj potre narode, kojih zemlju daje tebi Gospod Bog tvoj, i kad ih naslijediš i nastaniš se po gradovima njihovim i po kućama njihovim, odvoj tri grada usred zemlje svoje, koju ti daje Gospod Bog tvoj da je naslijediš, načini put i razdijeli na troje krajeve zemlje svoje, koju ti da Gospod Bog tvoj u nasljedstvo, pa neka bježi onamo svaki krvnik. A ovako neka bude s krvnikom koji uteče onamo da bi ostao živ. Ko ubije bližnjega svojega nehotice, ne mrzivši prije nanj, kao kad bi ko otišao s bližnjim svojim u šumu da sječe drva, pa bi zamahnuo sjekirom u ruci svojoj da posječe drvo, a ona bi spala s držalice i pogodila bi bližnjega njegova tako da umre, on neka uteče u koji od tih gradova da ostane živ. Da ne bi osvetnik potjerao krvnika dok mu je srce raspaljeno i da ga ne bi stigao na daleku putu i ubio ga, premda nije zaslužio smrt, jer nije prije mrzio nanj. Zato ti zapovjedam i velim, tri grada odvoji. A kad raširi Gospod Bog tvoj međe tvoje, kao što se zakleo ocima tvojim, i dati svu zemlju koju je rekao dati ocima tvojim, ako uzdržiš i ustvoriš sve ove zapovijesti koje ti ja danas zapovjedam, da ljubiš Gospoda Boga svojega i hodiš putevima njegovim svagda, onda dodaj još tri grada, osim ona tri, da se ne proljeva krv prava u zemlji tvojoj, koju ti Gospod Bog tvoj daje u nasljedstvo i da ne bude na tebi krv. Ali ako ko mrzi na bližnjega svojega i vreba ga, i skoči nanj i udari ga tako da umre, a on uteče u koji od tih gradova, onda starješine mjesta njegova neka pošalju i uzmu ga odande i predadu ga u ruke osvetniku da se pogubi. Neka ga ne žali oko tvoje, nego skini krv pravu s Izraela da bi ti dobro bilo. Ne pomiči međe bližnjega svojega koju postave stari u nasljedstvo tvojem koje dobiješ u zemlju koju ti Gospod Bog tvoj daje da je naslijediš. Neka ne ustaje jedan svjedok na čovjeka ni za kakvo zlo, ni za kakav grijeh između svih grijeha koje si učine, nego na riječima dva ili tri svjedoka da ostaje stvar. Ako bi ustao lažan svjedok na koga da svjedoči na njega da se odmeće Boga, onda neka stanu ta dva čovjeka koji imaju tu raspru pred Gospoda, pred svećenike i pred sudije koje budu u to vrijeme i neka dobro ispitaju sudije. Ako svjedok onaj bude lažan svjedok i lažno svjedoči na brata svojega, učinite mu onako kako je on mislio učiniti bratu svojemu i izvadi zlo iz sebe. Da se ostali čuvši to boje i u napredak više ne čine tako zlo usred tebe. Neka ne žali oko tvoje. Život za život, oko za oko, zub za zub, ruka za ruku, noga za nogu.